da se Allah zaprotivima njihovim povodi, sigurno bi nestalo poretka na nebesima i na zemlji i u onome što je na njima. Mi smo im dali Kur'an, slavu njihovu, ali oni za slavu svoju ne haju. U ovom trenutku, dok gledaš ovaj film, mnogo ljudi pati raznoraznim pritiscima. Drugi umiru od gladi. Neki su prinuđeni da rade kao što su radili ljudi u povijesti. Neki su izgubili kontakt sa svojima najbližima. Porodice sa djecom su protjerani iz svojih zemalja. Čovjek može da vidi ovakve slučajeve u novinama i na televizoru svaki dan. Ali ipak, mnogi od nas zaboravljamo stvarnost ovih ljudi dok prijeđemo na drugi list u novinama ili dok prebacimo kanal na televizoru. Dok se god ljudi tako nehajno budu ponašali, nepravde i patnje u svijetu nikad neće prestati. Rješenje za ovu je moralno razumijevanje u smislu pomaganja drugima, ne očekujući ništa za uzvrat. Jedini izvor ovakvog razumijevanja je vjera. Ljudi koji doslovno slijede vjeru su spremni se žrtvovati kako bi zaslužili Allahovo zadovoljstvo i pružiti ruku drugima kako bi im pomogli. Allah opisuje vjernike koji posjeduju ovako moralne vrijednosti u Kur'anu na ovaj način. Hranu su davali, mada su je i sami željeli, siromahu i siročetu i sužnju. Mi vas samo za Allahovu ljubav hranimo, od vas ni priznanja ni zahvalnosti ne tražimo. Mi se gospodara našeg bojimo, onoga dana kada će lica smrknuta i namrgođena biti. Moral koji je Allah odabrao za ljude zahtijeva ljubav, samilost i požrtvovanje. Tek kada se ljudi izgrade prema ovim moralnim vrijednostima, mogu da ostvare istinski mir i pravdu. U suprotnom, nepravda će nastaviti lomiti svijet, kao što to čini danas.
U današnjem vremenu neki ljudi umjesto da djeluju u korist naroda, oni su politiku preokrenuli u zaradnu industriju. U ovom smislu u politici neko se smatra uspješnim ako ima veliku političku moć. Svako ko razmišlja na ovakav način može veoma lahko da upadne u sve vrste prevare i korupcije. Daleko od službe ljudima, oni neće biti okupljeni zagovaranjem za ljudska prava. Situacija je još gora u mnogim zemljama u kojima vladaju ovakvi zakoni. Ljudi žive u strašnom siromaštvu i bore se protiv gladi i epidemije, dok njihove vođe žive u velikom izobilju. Kao i Mobutu, diktator Zaira, koji je umro 1997. godine. Dok su se stanovnici Zaira borili za komad hljeba, svaki mjesec bi Mobutu slao svoje privatne avione u Francusku radi svojih ličnih potreba. Mobutu je prisvojio sve podzemne zalihe te zemlje i zanemario patnju i nevolje svog naroda. Nasilnici kao Mobutu su primjer kako malo snage može da ugasi ljudima njihovu svijest. U jednom od kuranskih ajeta uzvišeni Allah kaže: čim se neki od njih dočepa položaja, nastoji napraviti na zemlji nerijed, ništijeći usjeve i stoku, a Allah ne voli nerijed. Osnovni razlog ovakvih primjera manjkavosti i morala jeste neživljenje po vjerskim propisima. Ljudi se ne ponašaju pravedno, realno i samilosno, zato što se ne boje Allaha. Pošto oni zanemaruju činjenicu da će morati položiti račun za svoja djela na onom svijetu, upadaju u sve vrste zla i nemorala. Zbog svega ovoga, rješenje za ljude se nalazi u praktikovanju kuranskih moralnih vrijednosti. والأحزان تعلمنا